Gusjenica Mimi. Na lijepoj livadi punoj cvijeća rodila se mala gusjenica. U svom je svijetu bila najdlakavije stvorenje. Mala čupavica odrastala je bezbrižno provodeći dane, griskajući sočne listiće i igrajući se sa svojom braćom i sestrama, ali i svim stanovnicima livade. Za kišnih dana kupala se u kapljicama kiše što su se zadržale na biljkama, a listovi su joj bili tobogan. Stalno je izvodila nekakve vragolije. Njezina mama znala je reći: zašto ne možeš biti kao drugi, mirno ležati i jesti? Ta tvoja znatiželja doći će ti glave. Ostale gusjenice ismijavale su je zbog drugačijeg izgleda, ali naša dlakavica je jednostavno bila drugačija. Gore na granama hrasta mama ptica izlegla je jaja i brižno ih grijala. No jednoga dana iznenada je zapuhao jak vjetar. Snažno nevrijeme rušilo je sve pod sobom i lomilo granje na koje je bilo gnijezdo. Mama ptica nije se mogla vratiti da zaštiti gnijezdo, jer je išla u potragu za hranom. Ta njeni ptići samo što se nisu izlegli. Dok su se svi stanovnici livade sakrili u svoje domove, mala gusjenica sve je promatrala i vidjela da ptičje gnijezdo odnosi vjetar. Nije puno razmišljala, morala je spasiti gnijezdo. Brzo se popela do najviših grana i svojim tijelom omotala grančice gnijezda. Onda je legla na smrznuta jaja i grijala ih svojim bujnim krznom. Njezine dlake zamijenile su travke koje je odnio vjetar. Nije marila za svoje zdravlje i tako pokisnuta zaspala. Kada se nevrijeme smirilo, mama ptica se vratila u gnijezdo i zatekla polumrtvu gusjenicu. Inače, u prirodi ptice jedu gusjenice i ostale kukce, ali majki ptici bilo je jasno što je ona učinila i lagano je jednim krilom obavila gusjeničino tijelo i tako je grijala. Nedugo zatim mali ptići počeli su izlaziti iz jaja. I gusjenici je bilo vrijeme da izraste u prekrasnog leptira. Ali prošlo je previše vremena i njezino se tijelo nije uspjelo osušiti i razviti krila. Mama ptica umotala ju je u paperje. Ptići su cvrkutali: Mimi, Mimi. To je značilo da je ona kao oni, mi, oni zajedno. Prozvali su svoju novu sestricu Mimi i tako je naša gusjenica dobila ime Mimi. Mama ptica bila je jako sretna i zahvalna hrabroj maloj prijateljici. Kada se gusjenica probudila, shvatila je da je prošlo puno vremena, a njoj još nisu izrasla krila. Bila je jako tužna i plakala. Mislila je: kako ću sada letjeti? Kako ću mirisati svo ovo dole cvijeće na livadi bez krila? No, mama ptica ju je bodrila, a mali ptići obećali da će je uvijek nositi sa sobom na svojim krilima gdje god išli.
Tako je i bilo. Ptići su odrasli i na svoj put odveli našu gusjenicu Mimi. Letjela je ona tako velikim prostranstvima i promatrala livade. Kada je vidjela koji zanimljiv cvijet, spustili bi je dole, a ptice, sada već velike, budno su je čuvale. Mimi je shvatila da kao leptir ne bi mogla tako visoko letjeti, a ovako na velikim krilima ptica upoznala je cijeli svijet. Stekla je i nove prijatelje. Bila je presretna.